na jugoistočnom raskrižju Ilice i Frankopanske, manja je neugledna jednokatnica. Danas će je malo tko zamijetiti, no u vrijeme kada je bila izgrađena, 30. godina 19. stoljeća, bila je to jedna od najljepših kuća Donjega grada. Pripadala je grofu Tomi Kegleviću Bužimskom. Njezinom je izgradnjom stvoreno raskrižje Ilice i Frankopanske. U toj je kući 28. kolovoza 1869. otvorena kavana. Bilo je to vrijeme kada je Zagreb još bio mali grad, njegovi su se stanovnici međusobno poznavali, a ugostitelji natjecali tko će ljepše urediti svoj objekt. Tako novine izvješćuju da će nova kavana znatno uljepšati našu Ilicu, a da se svojim unutarnjim uređenjem otima za prvenstvo s Karalovom kavanom u Hacovoj kući na Jelačićevu trgu. Keglevićeva kuća je prodana, najprije 1873. godine odvjetniku Slavoljubu Vrbančiću, koji je najavljivao da će joj dozidati još jedan kat, a 1880. Narodnim novinama, koje su u dvorištu uredile svoju tiskaru. Narodne novine su u njoj ostale dok nisu izgradile svoju palaču na raskrižu Frankopanske ulice i prilaza Đure Deželića. Nakon njihova preseljenja u kući je ponovno otvorena kavana. I dok danas vjerojatno više nema živih Zagrepčana koji su u njoj pili kavu ili gemište, mnogi se zasigurno sjećaju kako su u toj kući kupovali meso i kobasice. Naime, godine 1926. ondje je bila otvorena mesnica. Prvi vlasnik bio je kobasičar Celner, poslije njega Angerer, kojega je naslijedio Najdart, a njega Rabus. Zagrepčani su znali govoriti da su kod Rabusa bile najbolje hrenovke i jegervuršt u Zagrebu. U razdoblju nakon Drugog svjetskog rata kuća je nacionalizirana, no mesnica je u njoj i dalje radila. Najprije tu ekskluzivnu mesnicu imalo poduzeće Sljeme, koju pamtimo po pečenim picekima čiji se miris širio sve do tramvajskog stajališta u Frankopanskoj, zatim Gavrilović, a u suvremeno vrijeme u njoj je uređena trgovina Konzuma. Puno toga se mijenjalo, samo je izgled kuće ostao gotovo isti kao onaj iz 1830. godine kad je izgrađena.